Što se tiče djeda, kada mi kažemo djed, mislimo na djeda koji je djed po ocu, znači pri čijem pripisivanju tebe, njemu nema učešća ko? Majka. Nema učešća majka. Nego znači ide preko babe do znači djeda. I njegov djed, znači ta uzlazna loza koliko god da ih bilo. Ovo je naravno bilo nekada moguće da imaju trojica, četverica, da su, jel tako, svaki od svakog stariji po, ne znam, 15 godina maksimalno. Danas, jel tako, mladić u 30 i nekoj godini kaže, pa vrijeme mi je, razmišljao o ženitbi, u 30 i nekoj godini razmišljao o ženitbi. Ti si trebao imati do sada bar šestero. Pa, djed, on je u hukmu babe. Djed ima propis oca i dobija sve kao otac. U kom slučaju? Nema babe. Nema babe. Jer je babo bliži. Imamo osim u dva slučaja. Al-Umare Jetani. Ima mesela koja zove Al-Umare Jetani, a to su dvije mesele koje stiču Omara radijallahu anhu. To je u njegovo vrijeme bilo razmatrano, jer to je pitanje kada ostane, znači, muž i kada ostane majka i otac. I kada ostane žena i majka i otac. To su pitanje, znači, koji se razišli, jeli, islamski učenjaci. Jer da li će ovdje, ako dođe, znači ako imamo majku, ako imamo, ako imamo muža, i ako imamo majku, i ako imamo oca, da li je to isto kao kada imamo muža, i kada imamo majku, imamo djeda? A isto tako kada imamo ženu i majku i oca, da li isto kao kada imamo ženu i majku i djeda? Da li je u tom slučaju isto kao u svim drugim slučajima? Tu je razilaženje među islamskim učenjacima. U protivnom, znači, djed biva kao šta? Kao otac. Ako ima, znači, otac mejita, on spriječava, znači, djeda da naslijedi. I tako, molim, otac, oproste, ako ima, pa otac mejita, on spriječava djeda. Znači, otac mejita od mejita. Otac mejita ili otac od mejita, kako hoćete. On spriječava, znači, koga? Starijeg oca. A prvi taj djed spriječava drugog djeda, znači kako idu naprijed, jeli? Sve jednom drugom, znači su prepreka za nasljedstvo. Dobro, ako ima sa djedom braće po majici, nerođena braća od majke, ima djed, imaju nerođena braća od majke, oni neće naslijediti ništa, djed im je hađib, oni, znači, zapreka im je za nasljeđivanje, znači, braći od majke. A ako imaju rođena braća, ima djed, imaju rođena braća, a preselio čovjek, ima dvojicu rođene braće, ima djeda, hoće li naslijediti rođena braća sa djedom? To je pitanje oko koga nema argumenta jasnog iz Kur'ana i Sunneta. Da li će djed biti po pitanju kao nerođene braće sa strane majke, kao što smo spomenuli, ili je to pitanje zbog čega? Zbog snage i blizine čega? Srodstva s mejtom, da im djed ne može ništa tu, da oni imaju svoje, znači, pravo. Tu se, znači, u nama razilazi od ashaba pa nadalje. Allahu alem da djed spriječava da rođena braća. Reci. Kako misliš nerođena braća? Pa majka nisu, znači, po ocu. Majka je imala drugi brak i udala se za čovjeka. Jel u redu? I imala. Pa rodila njoj majka, ali nisu od babi.
drugom braku, pa se udala za čovjeka, pa ta djeca iz drugog braka nasljeđuju svoga polubrata, koji je preselio u redu. Yes. Djed je namjesto oca. A otac spriječava koga? Braću, naslijed. On je, znači, zapreka. Pa bi bio, znači, onda i u ovome slučaju isto, jeli, djedi. I to su mišljenje odabrali Ebu Bekr, Ibn Abbas, i Ibn Zubair, Ebu Darda, Ibn Omer, i Ajša, i skupina od Selefa. I to je stav hanefijskih učenjaka. Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, i odabrao ga je šehu samim Tejmi Ibn Kajim i drugi učenjaci. To je mišljenje najbolje, znači, odgovaralo općim argumentima, znači ciljima šerijata. Odabrali su neki šafijski učenjaci. Dokazi su im to što se djed naziva i u Kur'anu, sunnetu i općenito u arapskom jeziku, naziva se čime? Ocem. Naziva se, znači, djed. Može se nazvati, znači, djed ocem, i o tome nema, znači, nikakve dileme, jer je definicija oca u šerijatu svaki čovjek koji je bio razlogom tvoga dolaska na ovaj svijet. To je otac tvoj. A tvoja majka, svaka žena koja je bila razlogom tvoga rođenja ili ima učešća u tvome rođenju, u toj lozi, koliko god da je duga ta loza, to je tvoja majka. To je definicija majke u šerijatu. Proredu. Pa je, znači, ovdje je li djed kao i otac. Dobro. Djed je na vrhu uzlazne loze. Taj, ovdje govorimo sad o prvom djedu, koji je nakon babe prvi djed, bio da je on drugi, ali ako nema onoga prije njega, opet je on prvi. Znači, bitno je da je prvi djed na uzlazne loze. I on je na vrhu uzlazne loze. Prvi. A unuk je na dnu silazne loze. A unuk po konsensusu islamskih učenjaka spriječava rođenu braću da naslijede. Pa bi onda po toj, ako možemo kazati, analogiji, morao ko spriječiti? I djed. Jer su na istoj deređi. Ovaj gore, a ovaj dole. Ali su na istoj udaljenosti od koga? Od mejta. Pa kako bi ovaj spriječio, tako bi trebao i ovaj gornji gore da spriječa. To bi, jel, mogao biti možda jedan dodatni argument, jel, vezan za ovo, za ovo, jel, pitanje. Isto tako, djeda ne može zastrti, ne može mu spriječiti nasljedstvo osim babu. Samo taj prije njega, do mejta, jel u redu? Znači, ako je direktno do mejta, ne može ga ništa spriječiti. Ako ima neko prije njega, otac ili djed koji je mlađi, raniji od njega, on ga spriječava. Dok, znači, braću i sestre mogu spriješiti i otac, i sin, i unuk. Trojica. Pa je ovaj šta prvi? Jači po snazi. Njegovo mjesto je šta? Stabilnije u odnosu na medite. Možete neko kazati, pa kako, ali ovo mu je brat. Od istog oca, od iste majke. Jeste, ali ovaj nema učešća u njegovom šta? Dolasku. Brat je bio, brat je, ne bio, bio ti sam. Jel tako, danas je moda da budeš sam. Jel tako, djeca se po školi stide ako ima šta? Brata jednog ili sestru može. Ako ima dvoje, već se stidi. Ako ima šestero, kasni na čas kad se treba pričati o tome. Pa je, znači, oni su nevezani za mejta. A djed je vezan, jer mu je djed otac. Unuk je vezan. On je silazna loza. On je iz njegove kičme, to je on, to je njegov plod. A braća i sestre, znači, oni sa strana, to je rodbina. Pa je s te strane, znači, djed bi mogao, znači, da spriječi rođenoj braći, kao i nerođenoj braći po majici, šta da? Da nastaje. Dobro, imamo stanje, isto tako ovaj djed može nastaje po fardu, po određenom, a može naslijediti i po tasibu, po srodstvu, dok, znači, braća mogu naslijediti samo ovaj po, jeli, jednom od njih. Ne mogu, znači, istovremeno oba dvoje. Pa i to ukazuje na njegovu šta?
snagu i na njegovo mjesto odnosu na Meku.